ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amin. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje prisutan, da me vidiš, da me čuješ. Smjerno ti se klanjam. Molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donese plod. Mario, moje prečista majko, Sveti Josipe, moj oči i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte me. Gospodine, tu smo još jedan put za provesti ovo vrijeme molitve zajedno s tobom. Tu smo blizu svetohraništa, blizu Isusa, koji je stvarno prisutan u Euharistiji, da bude s nama zauvijek. Gospodine, hvala ti za ovaj veliki dar svete Euharistije. I u isto vrijeme možemo razgovarati s Gospodinom bilo gdje, jer Isus, ti gospodine, si rekao gdje dvojica ili trojica, ili dvoje ili troje, su zajedno u moje ime, tu sam ja među njima. U svakom slučaju, kada molimo, mi želimo biti cor unum et anima una. Tako Djela apostolska govori da su bili prvi vjernici, prvi kršeni. Oni su bili cor unum et anima una. Jedno srce, jedna duša. Svi zajedno. I zbog toga, za razgovarati s Isusom, trebamo ulaziti u srce. U dubini našega srca prisutan je Bog. To je mjesto gdje samo Bog može ulaziti. Ni anđeo čuvar, ni đavo, nitko drugi. Možda ni mi sami, jer u istinu ta dubina srca pripada samo Gospodinu. Ali mi želimo onda ulaziti u srce, tražiti Gospodina u sebi i razgovarati s njim, družiti se s njim. Isuse, koji živiš u meni, koji si prisutan u mojoj duši, želim razgovarati s tobom. Želim te slušati. Želim slušati tvoju riječ, posebno kada otvaramo sveto evanđelje i čitamo Božju riječ, onda slušamo Gospodina. Slušamo Isusa, slušamo ono što Isus hoće nam reći na mnogo načina. Ali Isus uvijek nam govori i kada molimo, mi želimo slušati Božji glas i prepoznati Božju volju za nas i ono što Gospodin hoće nam reći. Isus u evanđelju koristi često priče, prispodobe za poučavati, za pokazati kako on se brine za nas, kako on je s nama, kako on nas čuva i prati u svakom trenutku. Na primjer, Isus je rekao, ja sam put, istina, život. To je jedan slikovit način govora. Kada Isus govori, ja sam put, onda mi odmah mislimo na neki put koji nas vodi. Put
istina, život. Isus također je rekao, ja sam pravi jaganjac Boži. Ili, na primjer, Ivan Krstitelj je govorio, evo, jaganjac Božjega. U ovom tjednu, sada u nedjelju dobroga pastira, to je četvrta uskrsna nedjelja, Isus govori da je vrata. To je također jedna slika, vrata. I dobar pastir. I mi ćemo slušati ovu, ili čitati sada i onda slušati ovaj odlomak evanđelji, pokušati razmišljati što to nama znači ili što gospodin hoće nama govoriti. Zaista, zaista kažem vam, tko god u ovčinjak ne ulazi na vrata, nego negdje drugdje preskače, kradljivac je i razbojnik, a tko na vrata ulazi, pastir je ovaca. Tome vratar otvara. I ovce slušaju njegov glas. On ovce svoje zove imenom, pa ih izvodi. A kad sve svoje izvede, pred njime ide. I ovce idu za njim, jer poznaju njegov glas. Za tuđincem, da kako ne idu, već bježe od njega, jer tuđinčeva glasa ne poznaju. Isus im kaza tu poredbu, ali oni ne razumiješe što im htjede time kazati. Stoga im Isus ponovno reče, zaista, zaista kažem vam, ja sam vrata ovcama. Svi koji dođoše prije mene, kradljivci su i razbojnici, ali ih ovce ne poslušaše. Ja sam vrata. Kroz me tko uđe, spasit će se. I ulazit će, izlaziti i pašu nalaziti. Kradljivac dolazi samo da ukrade, zakolje i pogubi. Ja dođoh da život imaju. U izobilju da ga imaju. Ja sam pastir dobri. Pastir dobri život svoj polaže za ovce. Kako lijepi i snažan tekst Svetog Evanđelja. Gospodin govori kako je vrata. Tko ne dolazi ili tko ne ulazi na vrata je razbojnik. Ja sam vrata ovcama. Mi trebamo ulaziti kroz Krista. Bez Isusa mi nismo ništa. Isus govori ne samo da je vrata, nego ja sam pastir dobri. I pastir dobri život svoj polaže za ovce. Nećemo nikada dovoljno ponavljati ovu rečenicu. Možda neki od nas bi mogli misliti, ups, ne želim biti ovca. Ponekad bismo mogli misliti da ovce su ponizne ili skromne životinje. Kad pisci koriste neku životinju za pokazati koje su najvažnije krijeposti, obično misle na snažne životinje. To je, na primjer, lav ili konj, može biti konj sa krilima ili može biti slon, ali ovca. Isus je onaj koji koristi. Ponekad Isus također govori o zmijama. Zmije su lukave, ali govori o zmijama možda za izbjegavati, ali govori o ovcama. Zašto? Jer Isus govori jezikom ljubavi.
Ovce trebaju uvijek nekoga koji će se brinuti za njih, koji će ih čuvati, voditi, pratiti, braniti od neprijatelja. Židovi su dobro znali kako ovce su važne. Oni su bili jako, možda u tom trenutku su već živjeli u gradovima, ali obično su imali također svoje stade i su se brinuli ili se bavili ovcama. Onda bilo je familijarno kada Isus je govorio o ovcama, ali kada mi slušamo ovu prispodobu, smo pozvani za razmišljati, Gospodine, hvala ti jer si htio biti taj dobar pastir koji je spreman za položiti svoj život za ovce. I ne samo spreman, nego i ti položiš svoj život za ovce, za nas. I ovo je ključ. Ključ za ovu prispodobu i možda ključ za nas, jer tko može me ljubiti toliko da hoće predati svoj život za mene? To je za razmišljati. Danas sam pričao s jednim malim djetetom i postavio ovo pitanje. I da, naravno, dijete je odgovorilo, dobro, tu su tata, mama, slažem se, roditelji predaju svoj život za djecu. Puno puta se odreknu karijere ili zabava ili drugih planova da budu sa djecom. To je predanje. Ali ipak, Isus ljubi nas više nego naši roditelji. Jer Isus je u istinu umru na križu za nas. I zbog toga, kako je lijepo razmišljati, ima jedna osoba koja me voli do kraja, koja me ljubi do kraja. I ta osoba je Isus. Kako je lijepo razmišljati, centar ili glavna točka naše kršćanske vjere, naše katoličke vjere, nije da trebamo ljubiti druge ili da trebamo ljubiti svoje bližnje, nego da trebamo svaki put više razmišljati, biti svjesni koliko smo ljubljeni, koliko Bog nas ljubi. Bog me ljubi. Sveti Pavao je s oduševljenjem govorio, Krist me ljubi i predao svoj život za mene. Sva snaga kršćanske ljubavi dolazi od ovoga. Krist me ljubi. Bog me ljubi. Krist predao samoga sebe za mene. Dok još bijasmo griješnici, Krist je predao svoj život za nas. Od toga dolazi sve ostalo. Iako smo pozvani ljubiti svoje bližnje, to je posljedica ovoga. Ja samo ljubim jer prvi Bog me ljubio. Ako ljubimo, to jest jer prije Bog nas ljubi. Molimo Gospodine za pomoć. Prije puno godina sam čitao i koristio nekoliko puta za propovijedati ovu priču ponovno, danas. Dva mladića su otišla na more i su imali, ne znam, priliku da se bave sportom tijekom ljeta
I su se sprijateljili, upoznali su se tu na plaži i su se bavili windsurfom. Windsurf je jedan sport koji je u tom trenutku bio novi sport. Onda oni su posudili ili netko im je posudio daske za windsurf i oni su se usudili ići na more i onda jedan i drugi pokušali pobjediti valove i naučiti kontrolirati vjetar i to i tako su jednog dana su krenuli u more, bilo je dobro vrijeme i onda su otišli i počeli su prakticirati windsurf. Pali su, opet se dignuli, opet pokušali tako i nisu primijetili da su se dosta udaljili od obale. I u jednom trenutku, iznenađeno, dolazi jedna oluja. Ponekad to se događa na moru, onda nisu očekivali, nisu primijetili, i oluja je bila snažna. I oni nisu bili specijalisti, bili su jako mladi, onda i naravno nisu uspjeli se vratiti natrag. I onda vjetar je bio jaki, valovi, i u jednom trenutku jedan od njih je pao u vodu i izgubio dasak. Drugi je pokušao se približavati za pomoći, ali u tom poslu možemo reći i on je pao u vodu. Izgubio također dasku. Onda su bili dvojica u moru i u istinu situacija je bila jako teška. Jedan od njih je imao prsluk za spašavanje. Drugi nije imao. I pokušali su plivati, ali situacija je bila loša. Nisu znali je li ljudi su primijetili da mi smo nestali, je li će doći po nas, je li će nas tražiti. Ali nisu vidjeli, onda su bili jako umorni. I u jednom trenutku, možemo mi misliti, situacija je bila sigurno pa izvanredna, možemo reći, veliko oluje, velike buka, mora, vjetra. I onaj koji je imao prsluk je upitao drugoga. Koliko dugo nisi bio na ispovjedi? Pa, naravno, ovo pitanje možda u drugom kontekstu bi bilo prihvatljivo, ali u tom kontekstu trebali su vikati, trebali su jako se truditi da mogu govoriti i ne piti vodu, ali dobro. I drugi, koji nije imao prsluk za spašavanje, je odgovorio, pa davno da nisam se ispovjedio. Ali ovaj prvi je insistirao, ali hajdemo, kako je tvoje duše, jesi li ti u Božjoj milosti ili ne? Pa nisam. Pa ja sam se ispovjedio prije par dana, mislio je ovaj. I dao je prsluk za spašavanje drugome. On nije htio prihvatiti, ali hoće, neće, na kraju je prihvatio i stavio prsluk za spašavanje. Priča dramatično završi, jer kada neki brod koji je došao tražiti njih, uspio je ih pronaći, jedan, onaj koji je imao prsluk, je bio živ, ali drugi je umro. Kasnije, pa možda i godine kasnije, ovaj mladić je uvijek pričao: moj prijatelj je dao svoj život za mene. On je umro da ja mogu se spasiti. On je mislio, dobro, ja sam se ispovjedio, pa dobro, ja sam spreman za umrijeti, ali ovaj drugi nije bio. Dobro. To je ono što Isus hoće reći kada govori, ja sam dobar pastir. Dobar pastir polaže svoj život za ovce. Kada jedan čovjek bi umro za mene, Bog je umro, ne smijem ostati ravnodušan. Ovaj mladić je umro za prijatelje da on može ići na ispovjed.
Isus je umro za mene da ja idem na ispovjed i da učinim sve što mogu za spasiti svoju dušu. Isus je dobar pastir i zbog toga u svetoj misiji u ovoj nedjelje psalam govori točno o pastiru. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Na poljanama zelenim on mi daje od mora, na vrutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Stazama pravim on me opravlja, radi imena svojega, pa da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer si ti sa mnom. To je ova priča. I taj mladić koji je trebao proći dolinom smrti, nije se bojao, jer Gospodin je bio s njim i položio svoj život za prijatelja. I mi trebamo razmišljati, ovdje na zemlji nitko nas ne ljubi kao Isus. I zbog toga mi želimo u istinu ljubiti Isusa, želimo se predati njemu, kako je malo jedan život da se predaje Gospodinu. Želimo živjeti s Gospodinom, želimo slušati Gospodina, želimo što više ovisiti o Gospodinu, biti poslušni Gospodinu. Jer Gospodin nas ljubio i predao samoga sebe za nas i onda to treba biti jedan poticaj. Svaki čovjek je stvoren za ljubiti. Ne postoji ni jedna osoba koja ne ljubi, ali pitanje je što ljubiti ili koga ljubiti. To je ono što Papa Franjo puno puta govori kada kaže pitanje nije tko sam ja, nego za koga sam ja. Onda trebamo izabrati koga ćemo ljubiti. Jer nećemo moći ljubiti ako nismo prije ljubljeni. Onda kako je važno razmišljati, Bog me ljubi. Imam jednu priču koju sam također čuo. Priča se dogodila na jugu Španjolske. Bio jedan svećenik, jako pobožan, jako dobar svećenik, koji je živio sa majkom, majka je bila stara, nije imala studij, nije išla u školu, ali ipak dobro, je bila sa sinom, sin, da, je imao studij, je imao, ali taj svećenik je bio jako, jako, jako je volio nogomet. Imao je svoju nogometnu ekipu. Ta ekipa se zvala ili se zove Betis. To je jedna ekipa iz Sevilje u Španjolskoj. Dobro. Dobra ekipa, ali ponekad ne pobjedi uvijek, to znači ponekad izgubi. Onda majka je gledala sina. Kada ekipa pobjedi, sin je bio oduševljen, sretan, jako lijepo je propovjedao, bio je dobar prema svim župljanima, lijepo se posvetio ispovjedanju. Kada Betis izgubi, pa u istinu, sin je bio u depresiji i loše je funkcionirao i bio je ljut. Jednog dana, kada su imali zajednički objed, majka mu je rekla, sine moj, ovaj gospodin o kome ti govoriš, sigurno da te puno voli. I sigurno da je jako zahvalan tebi za ljubav koju mu posvetiš. I sin pita, koji gospodin, mama, o kome govoriš? Taj Betis, govori mama. Betis, mama, ali Betis je, nije gospodin, to je jedna nogometna ekipa, to je jedan momčad. I mama onda spušta glavu, malo razmišlja i govori, koliko ljubavi si uzaludnu potrošio.
I u istinu, mi možemo ovako razmišljati. Jesmo li mi također, ne znam, kao taj svećenik i bi bilo moguće da majke toga svećenika nama također govori koliko ljubavi si uzaludnu potrošio. Jer nisi se posvetio Bogu, nego si imao druge interese ili druga zanimanja ili druge... Dobro. Gospodine, ja želim te ljubiti. Tko su moje ljubavi? Što ili koga ljubim? Ako ne stavljam gospodine na prvom mjestu, to ne ide. Ne znam, neka pjesma govori, ja ću probati jednu otrovnu ljubav. Da vidim kako ide. I to je glupost. Mi ne smijemo probati otrovnu ljubav, nego trebamo izabrati pravu ljubav koji nas ispuni, koji nas podigne, koji nas spašava. Ni za probati ne smijemo piti otrov, to znači ili probati tu otrovnu ljubav. Gospodine, ti si se predao za mene. Tebi zanima sve što je moje. Ti si onaj koji najviše me ljubiš i koliko puta možda ja zaboravljam na tebe. Kaže Sveti Ivan od Križa, u večer našeg života bit će ispit o ljubavi. I mi želimo položiti taj ispit. Molimo gospodine da nam pomogne. Trebamo se pripremiti za taj ispit i trebamo onda u istinu razmišljati kako ljubimo. Trebamo izabrati pravu ljubav. Prava ljubav koja je posljedica toga da smo ljubljeni. I tko nas ljubi, to je gospodin. On je ljubav iznad svake ljubavi. I zbog toga toliko ljubimo Isusa u Euharistiji i Euharistija je tako važna za nas i osjećamo toliko potrebu da idemo primiti svetu pričest i sveta pričest u istinu podigne nas i daje nam toliko radosti. Gospodin nas ljubi. Gospodin nas je ljubio kao nitko nije mogao nas ljubiti. Toliko da je ustanovio Euharistiju da bude s nama i da bude u nama, da ga možemo primiti. Dobro, molimo gospodina za pomoć. Molimo mi kad sam čitao ovu knjigu Gospodar prstenova, u jednom trenutku Frodo, koji je trebao nositi prsten da ga uništi i da ovako spašava svijet, misle, a kako mi je to teško, koje je sudbina moje, zašto trebam ja nositi taj križ ili ta, tu tako. I Gandalf odgovara, nisi ti izabrao, ti si izabran. I zbog toga trebaš biti vjeran svom pozivu. Naš poziv je da Bog nas ljubi. I mi želimo biti vjerni. To znači, želimo pa nositi ovaj prsten vjernosti Bogu i misliti kako Gospodin nam je dao toliko darova i trebamo dobro upotrijebiti te darove. Konkretno, najveći dar je Isus. Najveći dar je Isus, ova ljubav prema nama. Dobro, završimo našu meditaciju danas i molimo presvetu djevicu Mariju. Presvete djevica Marija je ona koja najbolje zna koliko Krist
ju je ljubio. I ona također najbolje zna koliko Isus nas ljubi. Ona će nama pomoći da ljubimo Isusa kako ona ga ljubi. Onda ćemo ljubiti i svoje bližnje kako spada. Zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim, Mario moje prečista majko. Sveti Josipe, moj oči i gospodaru, moj anđele čuvaru, zagovarajte mi. Sveta Mario, nado naša, prijestolje mudrosti, službenice gospodnje, moli za nas.